Najprije što se tiče APN-a. APN nije mogao kupivati kuće dok nije donese program mjera. Program mjera je valjda donijela u četvrtak. I donijeli smo također i pravilnik, odnosno bolje rečeno uredbu, temeljem koje može APN ući u procjenu takvih kuća i otkup takvih kuća. U ovom trenutku APN je u kontaktu sa 209 takvih vlasnika koji su spremni podati svoje kuće. Za njih 140 je već napravljen očevid, a za njih 40 je već napravljena procjena. Mi smo sa tom uredbom procijenili, točno propisali koje su to gornji limiti do kojih može APN kuće otkupljivati. Sada, nakon što smo donijeli i program mjera, nakon što smo donijeli samu uredbu, APN ulazi u kupovinu takvih kuća i onda u dogovoru sa primjerice ovdje u Petrinji s gradom Petrinjom ćemo sve te kuće, u te ćemo kuće useliti prioritetno naše sugrađane koji su u kontejnerima i sada s njima smo u tom smislu u kontaktu kako bi prevremeno smjestili u te otkupljene kuće ili stanove. I mi ćemo njih dovršiti do kraja ljeta. U međuvremenu raspisujemo javnu nabavu za nove kuće, a sukladno odlukama, odnosno budućim rješenjima koje ministarstvo donosi. Zašto već imamo izvođače i čim takva rješenja dođu, te objekte davamo odmah već potvrđenim izvođačima. Također, veliki broj kuća, u ovom trenutku 100 zgrada koji imaju pravo na konstrukcijsku obnovu, za njih se rade projekti. Ti će projekti biti gotovi u idućih 15 dana, uvodimo i te izvođače za koje već imamo odabrane za konstrukcijsku obnovu. Prema tome, sve ono što smo prema samom programu definirali je u tijeku ili je u nabavci su projekti ili su već sada objavljeni natječaji za izgradnju. Sad je pred nama objava natječaja za izgradnju 2 višestambene zgrade u Sisku i 2 višestambene zgrade u Glini. Dakle, na svim segmentima programa idemo naprijed kako bismo dosegnuli onaj plan. Kako će opravo Zagreba? Gradili se jedna kuća u Zagrebu? Znači, u zamjenskih kuća, što se tiče zamjenskih kuća, rekao sam vam, sada ide nabava, jer projekti su gotovi. I u tijeku je dovršeno 50 konstrukcijskih obnova, 50 konstrukcijskih obnova, bilo obiteljskih kuća, bilo više stambenih. Kada će početak gradnje neke prve kuće? Evo. Kad završi ovaj projekt, ova nabava koja će sada biti objavljena. Koji je to recimo rok? Imate neku? Srušene u Zagrebu, koje trebaju biti srušene? Ne, još, nisu još sve srušene. Iz kojeg razloga, koje je opravdanje da nakon toliko godina u Zagrebu ni kuće nisu srušene, koje trebaju biti srušene? Dakle, ja vam govorim ono što je pred nama, a pred nama je još poslovima rušenja određenih kuća na području Čučerija i Matuševca. I to ćemo također u dogovoru sa gradonačelnikom, jedno vrijeme je bilo problema oko odlaganja građevinskog materijala, to je također sada riješeno i sada je moguće pristupiti rušenju i tih kuća.